to je uznesenje blažene djece Marije u nebo. Prije 72 godine Papa Pio XII proglasio je ovu dogmu o Marijinom uznesenju na nebo. Osim te dogme, postoje još druge 3 dogme koje su proglašene o blaženoj djeci Mariji, a to je da je Marija začeta bez istočnog grijeha. Mi ljudi se svi rađamo u istočnom grijehu. I taj istočni grijeh se briše sakramentom krštenja. Marija je jedina od ljudi bila pošteđena toga grijeha. Druga dogma je da je Marija nakon navještenja, da će začeti roditi sina u Duhu Svetom, ostala vazda djevicom. Treća dogma je da je Marija rodila Boga, da je ona Bogorodica. Evo vidite, kada se u crkvi nešto proglasi dogmom, onda je to istina koja se treba i mora vjerovati. Proglašena je od crkvenog naučiteljstva i pape. Danas evo se radujemo i slavimo Marijino uznesenje. Kao i prije 72 godine, ljudi su isto tako, braćo i sestre, bili u teškoćama i problemima, kao što smo i mi danas i kao što svakog čovjeka znaju zadesni nedaće. Ono vrijeme tada bio je taj hladni rat. Ljudi su živjeli u strahu, hoće li, ne znam, nema nuklearna bomba pasti ovdje ili ovdje. I tako i mi danas vidimo u našem okruženju, imamo isto tako ratove koji su neizvjesni za našu budućnost. I onda se pitamo kako u tom svemu pronaći tu radost. A radost, braćo i sestre, se može pronaći i ona koja nam može pronaći tu radost jest blažena djevica Marija, koja danas, kako vidimo iz Svetog Evanđelja, ide u posjet svojoj rođakinji Elizabeti. Ide da se susretne sa Elizabetom i da im pomogne, jer je čula da je i ona trudna. Događa se veliki susret. Susret dviju majki. I Elizabeta prepoznaje da je Marija u blaženom stanju, i ne samo da je u blaženom stanju, nego da nosi Boga. I zaigra joj Ivan u utrobi. Evo vidite, braće i sestre, Mariju slavimo kao majku našeg Spasitelja, koja je, kako rekao, začeta bez istočnog grijeha. Slavimo također i Isusovo začeće, to je navještenje. Slavimo i Mariju rođendan i slavimo Isusovo rođendan. To nam hoće reći, kada slavimo začeće blaženice Marije, da želimo nešto s tim reći. To je da se borimo za život od samog začeća. Danas mnogi, nažalost, žele ne samo ne prihvatiti djecu dok su u njihovoj utrobi, nego također ne prihvatiti djecu čak i posle porođaja. A današnjim blagdanom, kao i svim tim dogmama, želimo reći i potvrditi da smo mi za život i da nam je Bog podario poseban dar, život koji ga trebamo vidjeti i kome se trebamo radovati. Evo danas se radujemo proslavi tog, možemo reći, velikog događaja koji se dogodio
Mi ćemo svijetloga dana biti položeni u grobu i naše tijelo će se raspasti u zemlju, da bi čekalo svoj slavni dan i događaj kada će jednoga dana s dušom i tijelom ponovno biti sjedinjeno kada bude došao za to vrijeme, to jest kada Gospodin dođe ponovno u svojoj slavi sa svojim plaćem. Danas ovaj blagdan nas upućuje na tu činjenicu radost, da malo u sebi probudimo tu vjeru u onaj život. Možda je malo kod nas kršćana problem što ne razmišljamo previše o tom vječnom životu, nego evo tako živimo taj život iz dana u dan koji je puni teškoća i problema, ima tu radosti, ali nekako trebalo bi možda malo više, braćo i sestre, usmjeriti svoj pogled upravo prema nebu i Mariji gdje je ona danas. I to bi nekako trebalo biti naša vodilja, naš cilj života. Dakle, da ovaj život ne završava ovdje na zemlji, nego da počinje u Bogu, to jest u nebu. Ovaj susret Marije i Elizabete danas je značajan zato što i nas poziva također na susret. Ovo je, braći i sestre, susret ne samo nas kao zajednice, nego je također susret nas sa živim Bogom. Evo koliko sam ja svjestan da dođem u ovu crkvu, da ja želim ostvariti susret sa živim Bogom, sa Isusom. Nedavno je na stranici Riječke biskupije bio jedan izvještaj da je jedan naš svećenik otišao u Englesku, kako je tamo bio godinu dana, monsignor Matija, koji inače bio katedrali, dekan katedrale, i on kaže, došao sam u grad Južno Velsu, ne znam ja gdje, u Engleskoj koji ima 60.000 stanovnika i u njemu ima samo 1200 katolika, ostali su anglikanci. Ali on kaže, ima 1200 praktičnih vjernika. Praktični vjernik. Što je praktični vjernik? Što je praktični vjernik? Da li je to čovjek koji nikada ne propušta nedjelju svetu misu? Da li je to čovjek koji izmoli svoju jutarnju, kada zvoni zvonom podne, pozdravlja Majku Božju, navečer izvoli zahvalu Gospodinu? Što bi mogao biti praktični vjernik? Praktični vjernik, braćo i sestre, je onaj koji je svoje opredjeljenje i predanje potpuno predao. Čovjek u kome nema laži, čovjek u kome prevladava samo istina. Evo, znači, u potpunosti sam sebe predao Gospodinu. Cijelo biće, i duša i tijelo. Ivan Pavao II imao je prelijepu pjesmu, a ono glasi totus tus, potpuno tvoj. Evo, u nas traži, braćo i sestre, gledajući Mariju, koja je sebe sva predala u svoju službu, da i mi predamo sebe Gospodinu u potpunosti. Marija je nama primjer kako ljubiti Isusa. Znate kako je Marija ljubila Isusa? Ljubila ga je u prvom redu kao svoje dijete, jer ga je rodila. Ali ljubila ga je isto tako i kao Boga. Ljubila ga je i kao Boga. Ljubila ga je kao svoje dijete, ali ljubila ga je i kao Spasitelja. I zato je bila uvijek s njim. Marija je dosljedna. Marija je
izlazio, bila uvijek prisutna. Marija je na poseban način nama putokaz kako i mi možemo ljubiti Gospodina u potpunosti, bez rezerve, kao svoga spasitelja, kao svoga otkupitelja. A naš hrvatski narod u tome je pokazao poseban primjer. Danas, kada dođete kući, kada budete ovih vremena, onda ste sigurno upaliti televiziju i što ćete gledati, gledat ćete što se u našem svetištu. Počet ovdje od našeg Trsana, Marije Bistrice, Almaša, Krasnoga, Končina i tako dalje. Što se događa? Mase ljudi hrle kome? Mariji. Zašto Mariji? Pa jednostavno je primjer. Gdje će dijete se obratiti kad se udari u ruku ili povrijedi? Kome se obratiti? Pa majici su. Ono drži majicu, majko, boli me. Majka poljubi i prestaje bol. Bar za neko vrijeme. To je majka, to je majka, to je Marija. Zato da nas hrlimo u slušu i prosimo Mariju za vlastno. I Marija nas nikada nije izdjeljena. Naš narod je stoljećima na braniku kršćanstva. Biti na braniku je teško, jako teško. To treba sadržati. Od naleta održali smo se uz pomoć Marije. Zato ćemo zahvaliti Mariju, majce našoj svim osnovima. I još jednom danas, u svojoj vjeri, radovati se njezinu uznesenju, jer će ona pomoći da jednoga dana i mi ako Boga budemo